Utakmica četvrtoga kola, kvalifikacija za ulazak u prvu hrvatsku malonogometnu ligu u kojoj vinkovačka Aurelija dočekuje Potpićan AD 98, trebala je biti odigrana u petak, no na zahtjev istarskog kluba termin odigravanja pomaknut je na subotu. Mjesto radnje, sportska dvorana Vinkovačke ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca. Početak u 20 sati. Inače, Aurelija izgubila izglede za plasman na jedno od prva dva mjesta mini lige. Prvo donosi izravan plasman u elitu, a drugo u dodatno razigravanje s pretposljednjim prvoligašem. Ali iz Vinkovačkog kluba poručuju da će maksimalno ozbiljno odraditi preostala tri kvalifikacijske obveze.